Prihodi 853 milijuna kuna, rashodi 826. Suma sumarum, oko 26 milijuna kuna viška u gradskoj blagajni, odnosno 21 milijun u proračunu i 4 milijuna za proračunske korisnike. 2018. je bila, zaključio je gradonačelnik Obersnel, uspješna godina. Taj navedeni višak prihoda će u narednom razdoblju biti raspoređen kroz izmjene proračuna, odnosno kroz rebalans. Najznačajnije su se povećali prihodi od poreza, na koje otpada 46% ukupnih prihoda. Porezne prihode ostvarili smo u iznosu od 370 milijuna kuna i veći su za 50,6 milijuna kuna u odnosu na prošlu godinu. Najbitniji prihodi od poreza su prihodi od poreza i prireza na dohodak, znači došlo je do povećanja plaća, ali očito došlo i do povećanja zaposlenosti. Povećali su se i rashodi, i to najviše zbog velikih infrastrukturnih projekata. Tu su turistička valorizacija što se tiče Europske prijestolnice kulture, znači to je palača Šećerane, zatim tu je rehab koji je prošle godine stavljen u funkciju i bilo je 11 obnova, energetskih obnova osnovnih škole i dječjih vrtića i to je taj najveći dio infrastrukturnog dijela. Suprotno tvrdnjama da gradski proračun i grad Rijeka propadaju, proračun se stabilizira, poručio je Obersnel. Riješen je i dio duga prema državi. Tu moram još jedan put da naznačim, ne predajemo mi državi nikakve vrijedne nekretnine, nego upravo suprotno, predajemo državi nekretnine koje su i do sada koristile državna tijela, koje su plaćale minimalni najam. Na kolegiju je istaknuto i kako je Rijeka u fond fiskalnog izravnanja uplatila gotovo 72 milijuna kuna, a natrag kao razvijen grad nije dobila niti kune. Nemam ništa protiv solidarnosti, ali mislim da je to ipak malo pretjerano na ovaj način. Osim financija i komunalne infrastrukture, na kolegiju je riječi bilo i o ekologiji. Provodi se savjetovanje s javnošću o prijedlogu programa zaštite zraka, ozonskog sloja i ublažavanja klimatskih promjena, a najavljen je i Zeleni tjedan. Obilježit će se od 13. do 17. svibnja brojnim predavanjima i radionicama, izložbama, ekoakcijama te revijom zelenog filma.